grad, ali to je Orange prvi, pa onda... Ljubo, gdje će budeš? Blagoslaven Bog nas, nek da njenje i presno i vovijek i vijekom. Do duhe pravedne skončavši sja duše, rab tvojim spase u pokoj. Sohranjaja ih v oblaženje žizni, ja že u tebe čelo vjeko ljuče. Vjesno i vo vjeki vjekova min, jedina čista koji život svoj položiše za veru i otečestvo, isto tvorim vječnuju pamjat.